Na jutre bude švižo, za to tu čas roka za spremenljivu pohmarenoscu i kratkotirvacim dižom. Predvizujuše i dluhši slunečni intervali i veci slunečnih odzini na siveru vodini. Ranša temperatura bude od 9 po 12, a najviša dnjova od 19 po 21 stupenj. Na stredu bude daku se za slunečnima periodami, ali je možljivi kratkotirvaci dišć i hirmenje. Dnjova temperatura bude od 19 po 22 stupnji. Od bude budze veljo cepljejše, mestami možljivi dižd, a dnjova temperatura budze viša, jak 25 stupnji. Prez vikend budze umjereno ceplo i premeljivo pohmarene, s oslonečnima periodami i možljivim kratkotirvacim dišom